Pa zna se da prava Hrvata u Srbiji nisu zaštićena, da se ne poštuje sporazum koji je potpisan 2005. godine. Ovaj eksces koji je napravio Tomislav Nikolić je naravno samo povod za otvaranje toga pitanja. Dakle, ja u svom dopisu komisiji navodim niz točaka najtežih kršenja sporazuma, dakle smanjivanja prava Hrvata u Vojvodini, stvaranja specijalnih podgrupa kojima se nastoji Hrvate podijeliti, među kojima neke od tih grupa, neki od tih skupina niječu uopće hrvatsko podrijetlo, to favorizira, potiče, sponzorira srbijanska država, dakle to je nešto što je apsolutno nedopustivo, protivno tom sporazumu. I dakle pitam komisiju što ona planira da bi zaštitila prava hrvatske manjine u Srbiji, a to je zapravo najava trajnog i kontinuiranog intenzivnog praćenja toga problema u pregovorima Republike Srbije sa Europskom unijom, ali naravno i praćenja ostalih pitanja koja se tiču pristupa Srbije Europskoj uniji. Dakle, to sam ja najavio ranije i time ću se baviti. Naravno, bavit ću se i položajem Hrvata u ostalim zemljama Zapadnog Balkana i nastavit ću pratiti taj proces cjelovito. Ovo sa Hrvatima u Srbiji je prvi korak. Dakle, moje, nadam se, vrlo intenzivne aktivnosti i korisne za ne samo Hrvate u tim zemljama, nego i za poboljšanje uopće demokratskih standarda u samim tim zemljama, što treba dovesti do bolje uređenosti društva, manje konflikata, boljeg položaja manjina tih zemalja u Hrvatskoj, dakle stvaranja jedne zone prostora, suradnje, razumijevanja, a ne stalnog sukobljavanja na nekakvoj nacionalnoj osnovi kao što je to bilo do sada.